Uvijek se sjetim i ono kad sam prvi put došao na more, zapravo kao klinac kad sam dolazio, ne, to uvijek u ljeto i uvijek je to bio neki događaj. Ono, i uvijek je zapravo ostaje taj neki dojam te nekakve magične ljepote i privlačnosti i osobnosti otoka i mora. Sad pogotovo što nisam tu samo ljeti, ne dolazim na neki godišnji odmor, nego sam preko cijele godine. I onda čovjek zapravo uviđa svu širinu te ljepote. Ono ljeti je jedno, a zimi ta ljepota i kad je velika bura, kad je jugo. Zapravo osjećaš tu snagu i divljinu mora, ljeti onu toplinu i nekakvu nježnost mora. Stekneš jedno nekako strahopoštovanje prema prirodi, prema toj snazi. Čovjek bude malo ponizniji i nekako ispunjenije doživljavaš tu ljepotu, ne samo s oduševljenjem, nego s nekim poštovanjem. Bilo mi čudno kad su stari ljudi govorili, ajme, znači jugo, bura, nisam to uopće osjećao, kako to može utjecati na jugo, bura, meni tako svejedno, sve mi je bilo normalno, isto. Ali ono, s vremenom zavoda, kao da to, taj otok i more, to uđe u tebe, ne? I onda ga točno osjećaš, osjećaš taj tlak, osjećaš promjene, ne? Zapravo, kao da sam ja onda zapravo trebalo godina da postanem dio toga. Ono, da ne doživljavam to sve samo izvana, nego baš ono kroz sebe, iznutra, onda sam ih razumio. Kada je jugo, pa i mi međusobno onda nastojimo manje puno pitati zapravo, jer onda svi su malo nervozni. Ja kažem da je to najjeftinija droga. Ne? Onda ovo je zapravo stara kuća, velika stara kuća. Onda nije baš u nekakvom reprezentativnom stanju, kakva je ono, valjda, kad je bila nova. Zapravo, znači ona je više od 100, bit će 120 godina stara. Uvijek sjetim se i onih koji su ovdje živjeli prije mene. Ne? I kroz spise vidiš zapravo šta je, ovdje su dole u prizemlju bile prije konobe, a gore je bilo za stanovanje. Kužina je bila gore, kao s tim kućama, na gornjem podu, gdje je bilo ognjište. I nam zapravo i ovaj kamen koji je izlizan od tih desetljeća i stoljeća hoda i života. Tako znači da ima tu neku patinu bivših života i ljudi koji su živjeli, župnici koji su pokojni već. Sjetim se i kako su i oni preživljavali te zime na otoku. Treba ovako, treba nako, treba ovo, treba ono. Steži remen, štedi metke, poštuj samo izuzetke, budi svoj. Kad jesi, gdje jesi, a kad nisi i nemoj. Čovjek se ovdje osjeća, mislim, sam zapravo, ne? Pogotovo kad taj zima, bura, hladno, preko tjedna kad nema ljudi, pogotovo na večer, ovih dana još i nema vanjske rasvite, pa je baš mrak, ono, totalni. Tu i tamo vidiš možda negdje iz neke kuće malo svjetla ili kad prođiraš po zlarinu, negdje žive duše. I nekako čovjek osjeća nekakvu, u sebi nekakvu tu, tu samoću zapravo. Ne? A kad iskusio sam i one, zapravo, one dublje, prave samoće, kad sam bio još u Zagrebu, srednjoj školi, faks pogotovo, student, pa si bez para, tražiš nekoga da bi nažicu od kolega našao koji ima para, pa da odete negdje nešto pojest popit. I i ono, mnoštvo ljudi oko tebe, jedu, piju, kupuju, e, to je samoće, a ti sam ne. Znaš, koliko ljudi, a nikom ni dobar dan, niti koga pozdraviti, niti kod tebe, niti te ko pita šta. To je zapravo ono baš jaka samoća. Ne?
mi kao da bježimo od sebe, ne. Uvijek volimo biti u društvu, uvijek da smo negdje aktivni, da, kao da, da nismo sa sobom, a kad smo doma sami, znači ne možeš s kim razgovarati, onda si sa sobom, s Bogom zapravo. I nekad su teški ti trenuci jer smo prisiljeni biti sami sa sobom. Postati na neki način sebi prijatelj i da mi je ugodno u tom mom društvu. Ne? Ali to treba zapravo vremena da se čovjek nauči. Ne? Da je to isto jedna blagodati, da je to zapravo vrijeme te samoće gdje čovjek procesuira sve ono što je zapravo preko dana ili susrete ili govore. Pa na neki način opet čovjek dobije taj svoj mir. Uvijek smo u nekoj akciji, a nikad ne dođemo do neke kontemplacije, do nekoga mira, da zapravo, jer onda iz toga mira, kad dolazimo i pristupamo ljudima, to je puno kvalitetni susret zapravo, jer onda mi imamo i uho da čujemo drugoga. Ovako smo stalno u nekim svojim i stalno nešto govorimo, a uvijek je monolog, a nema dijaloga zapravo. Ne? A bogatstvo je upravo u tome, dijalogu s ljudima, kvalitetno, da ja čujem i da razumijem što mi govori. Ne? A ako čovjek želi biti kvalitetan sebi i drugima, onda mora imati te trenutke mira. Ne? Mislim da je puno teže u tim velikim župama, ne? Jer jedan je župnik, eventualno ima nekog kapelana i više je to činovnički posao. Imaš puno sprovoda, krštenja, vjenčanja, vjeronauka. Zapravo ne stigneš otvoriti jedan osobni kontakt. Ne? A mi ovdje živimo kao jedna obitelj. Znači, zapravo svi se poznajemo, ne samo još kako sam već uvijek duže vrijeme ovdje, znamo od svih njih zapravo i djedove, bake, znači već očeve ili unuke i djecu, znači već kroz generaciju ih znam, ne. I to je nemjerljivo bogatstvo, ne. I kad mi imamo neke dogovore, znači da li za krštenje ili za sprovod ili za pričesti, krizme, vjenčanja, ne znam šta, to je zapravo onda ono, baš osobno i radosno. I, znači nije samo protokolarno. A to je ona osnovna i bitna dimenzija, ne? Jer taj naš posao nije samo protokolarno činovnički, nego zapravo da ljude susrećem, da ih znam, znači što nose u sebi, ne? U Zagrebu pogotovo, ljudi se druže generacijski samo. Ne? I ono, kao srednja škola, faks. Onda mislim kao da je povijest čekala našu generaciju. Našu. Sad smo mi ti, ovi stari nisu imali pojma, sad ćemo mi ono, okrenuti svijet. Ne družiš se s djecom, ne vidiš starce, na neki način to usput, normalno. A ovdje na otoku zapravo vidiš sve generacije, znači vidiš stare ljude od 90 nešto godina, vidiš djecu, pogotovo kroz duži period vidiš da neko koji je prije 30 godina imao 60 i bio puno i snazi i radio, sad već da je u 90-im. Vidio sam neko dijete koje se, kad sam ja došao, rodilo, da je sad već odrastao čovjek sa prosjenom svojom obitelju. Ovo, ono. I čovjek pozna zapravo tu prolaznost života, ali i tu šansu koja ti stvara život da će, znači, i proći mladost,
da će doći starost i da se čovjek na neki način osobno i zajednički priprema na to i da nisam Bogom dan, nego da će i meni jedan put da će doći kraj i da taj svaki dan je dragocjen, da ga upotrijebim za sebe i za druge. Na neki način, na kraju, bar na kraju dana, da znam da sam bar nešto lijepo učinio. Ne? Kod nas je zapravo uvijek ono nepisano pravila da uvijek je zapravo to nekakva kao ipak i karijera. Počneš kao mladi kapelan, pa župnik, pa ideš na neku manju župu, pa onda za par godina ideš na neku bolju župu, recimo, ne, veću. Ali mislim, mene nije nikad zanimao taj, znači, taj vid karijere, nego zapravo upravo, pogotovo u današnje vrijeme, ne, kada smo prošli i rat i kada je sada ova recesija, što kažu zapravo kriza, znači financijska, materijalna kriza, kriza posla, budućnosti mladih, znači gdje prolazim tu nekakvu katarzu. I nije bitno samo govoriti, zapravo nego uvijek bitan je taj život vlastiti, primjer života, ne? Da kao što sad je vrijeme i utjecaj su medija, pa su ljudi potpali pod taj utjecaj materijalnog, karijere, bogatstva, ovi koji imaju, pa ovi koji nemaju, htjeli bi imati. I, i to materijalno, znači, baš privlači ljude. Ne? To i, znači, ni kolege nisu imali, ne? Niči crkva, ni svećenici, znači, tu i, da imaš nekakvu bolju župu, bolju župnu kuću, bolji auto, bolju obleku, ne znam kaj. Ali pošto je naš poziv zapravo bitno te duhovne naravi, ne, zapravo svojim ne riječima, nego svojim životom propovjedaš, govoriš kakav si zapravo, ne, da ne patiš za materijalnim, da te privlače neka druga bogatstva, zapravo ona koja su u duši, da tragaš za tim bogatstvom u drugima, za ono što jesu, da budiš u njima te vrijednosti, da i oni zapravo previše ne pate i ne misle da je kriza to što nemaju materijala, nego da imaju prvo u sebe, imaju svoj život, znači žive, imaju jedni druge, obitelj, i da nastoje to cijeniti bogatstvo i pomalo graditi taj materijalni dio. I da sam da mogu svoje energije posvetiti drugim bitnim stvarima. Ne? Ali našao, sada smo o tome i drago mi je da ja bar mislim tako da zapravo nastavim baš svojim životom to pokazati ljudima. Prije kao mlad student i uvijek si po tim velikim župama, gradovima, ogromne, pune crkve, ljudi na stotine, katedrala, ono, oko 1000 ljudi. I dođeš u malo mjesto i onako preko zime nas 3-4, recimo, ogromna crkva, ono, tražiš nekoga, ne. Ono, iz početka mi to bilo nekako, ono, znaš, par nas, ono, znaš, nekako ono, prazno, nekako se čovjek osjeća, znaš, ono, kao da si na rubu svijeta i događanja i života. I onda puno sam o tome razmišljao, zapravo, ne. I znaš kako se sad lijepo osjećam, zapravo, ne. Dođe ta jedna naše dvije časne, dođe jedna dvije ove naše stare žene, ujutro mi u 8 na misu. Cijela crkva i cijela misa samo za nas, ne. Četvore. Znači, to je privilegija. Znači, to, wow. Znači, ovaj tamo morali za stotinu, a mi ovo za nas, ne. Mi, ono, super, ajmo mi. I mi to, znači, neko je sagradio crkvu, tu ogromnu ložje trud i sve, da bi nas tu 3-4 imali tu misu, ne. I tako zapravo to mi se, ono, baš pomolimo, a isto ta misa vrijedi kao naša, kao i od pape u Rimu, ne, tamo na trgu Svetog Petra, ne. Iste riječi, znači sve to. I sad nas četiri radimo tu istu vrijednost kao i tamo da on, među njih stotine tisuća, ne. I molimo se za sebe, molimo se za prijatelje, za druge i
Znaš, ono, intimno, lijepo. Naša sujeta ljudska, znaš, voliš da si važan, da si nezamjenjiv, da si na velikoj župi, puno ljudi, svi te za nešto traže, povuče te za rukav, pa ti misliš, ono, ja sam veličasni župnik, znači, od Boga došao, ljudi ti se klanjaju, vršim neku službu, znaš, ti, ono, sav si, ne. Riješi se toga da me ljudi hvale, da me trebaju, da ovo, da ono, nego. I da taj jedan čovjek, kako je na misli, zapravo da je cijeli svijet jedan, ne, pred menom. I da to poštujem. I onda čovjek je miran, znaš, nadiđeš te naše ljudske slabosti, sujete, uvijek ta ljudska želi, uvijek patiš, zapravo. Dođeš u Zagreb, pa viš ovi koji imaju aute, kuće, sve, znaš, ono, neke položaje. Znači, šta ne bi ja, ne. To je dobro, to je ljudski, ne, to. Tako malo da imam neke svoje slabosti, ne. Ja patim, volim imati, recimo, tenisice dobre, to mi je ono, uvijek, wow, ono neke pravi, zato bi dao i novaca. Ne. Mene je bilo biti ući u bit svih vjera, ne, upoznatne. Kao i naše, recimo, ove koje su kršćanske vjere, i pravoslavne i protestantske, sve. Kao i islam, židovstvo, hinduizam, budizam, ne. Znači, sve to, to je velike ili male vjere. Ili upoznati ateizam. I vidim da zbog toga, zbog tih nazora zapravo na svijet i vjera i religija, ideologija, uvijek su danas i ratovi, i sukobi. Znači ono sve što bi i što nas spaja bi trebalo je poništi se s onim zapravo se prikazuje ono što nas razdvaja, da smo mi neprijatelji jedni drugima. Dobro. U ovoj maloj kapljici u svemiru, zemlje, svi udišemo isti zrak, gdje malo nestane zraka, svi ćemo pokrepat, ne. I sad smo mi tu nešto važni, svako se popne na neki svoj stolicu i misli da je najjači na svijetu. Prolazan, njega će neka bolest dopast, umrijeće, ima neko, znači, tamo svojih problema realnih. I sad se još mi ubijamo, ne? U toj našoj planeti, ako želimo da preživimo i da stvaramo bolji život, znači, i gledam koliko ima siromaštva, koliko ima izrabljivanja jednih od drugih, ovi bogati, koliko zapravo hlepe i stalno pohlepa ljudska, zapravo ne uništava život drugih koji tamo umiru od gladi. Mislim, to je neshvatljivo, ne? A ovi grcaju u zlatu, bogatstvu i ne znam, ne, svemu. I svakog normalnog da će to zaboliti zapravo, ne? I to suosjeća čovjek s tim, hoćeš, nećeš, ne. Zato pitanje vjere tu zapravo da čovjek, znači, kroz tu vjeru nađe sebe, smisao. I svaki koji nađe smisao, znači ono nešto pozitivno u svom životu, taj sebe je blokirao, više ne može činiti zlo drugom. Ne? I ta naša odgovornost i suodgovornost ne samo pred svojim vlastitim životom i savješću, nego pred mlađim generacijama koje dolaze, znači, naša je dužnost da ostavimo bolji svijet za sebe nego što smo ga zatekli. Ne? I to je misija, naša osobna i zajednička. A jedino, znači, udruženi možemo nešto napraviti. Sam čovjek za sebe, ne? I to je pogotovo, to je pohlepi. Zapravo, ljudi se bogate, ali stvaraju sve veću prazninu u svojim dušama. Ne? Jer, kako se i kaže za novac, da je sredstvo plaćanja, a ne cilj, ali hlepiti to za tim i zgrtati zapravo, a onda rapidno postaješ siromašniji u sebi samome. I to možeš kriti pred drugima, ne? A kad dođe sam pred sebe, to su ogromne praznine. Ne? Zato je kad je to vjera bitna. Vjera da je tu unutarnje bogatstvo, nađeš sebe. Mislim, ja sam našao u toj svojoj katoličkoj vjeri Isus Krist. Ne, ima divnih mistika muslimana kroz povijest, kad čovjek njih čita, koji su bili duboko urnjeni u život isto. I ima, znači, i budizmu sve. Znači, jel, zapravo, mi smo svi odgovorni. Znači, da mogu znati, ja biti rođen isto u Aziji, ne, pa bio bi hindus ili budista. Ne.
jer bit svake vjere je da ne ugrožavaš drugoga, poštuješ slobodu. A neko to krivo protumači, zapravo svakako im paši prema vlastitim interesima i onda želi preobraćati druge, da li kroz ovaj, intelektualnu, emocionalnu ili fizičku zapravo torturu, da i ubija i tako dalje, uništi, želi uništi drugog jer kao prijetnja je ili čini zlo. Ne? Kažu molitva da je razgovor s Bogom, ne, zapravo, znači, to je razgovor dva prijatelja. A, razgovor je nekad vesel, nekad tužan, nekad je žustar, nekad šutiš. I zapravo, na neki način, nemam ja neko, kako bi rekao, ono, izdvojeno vrijeme za Boga, zapravo, ne. Nego, zapravo, cijeli dan smo zajedno, komuniciramo, zapravo, ne. Ujutro zapravo mi je najdraže taj dio, baš samoće, ono, tih jedna sata, dva, tu čovjek onda malo sebe, ono, jer da tu stvaraš svoj mir, ono, kroz dan pokopiš toga nemira, ne, raznih događanja, slušaš ljude ovakve, onake, zadovoljne, nezadovoljne, tuđe sudbine, i onda trebaš na neki način to procesuirati, kako bi danas rekli, znači, u sebi, i da opet nađem neki taj svoj mir i da Bog pomogne tim ljudima zapravo neki način, da ja tu s njim zapravo znači razgovaram i kako je dopustio ovo, ono, pa znaš, da nešto učini i tako, da, onako. A nije to ono što ljudi sad kažu, sjedneš pa moliš krunicu ili neke oče naše ili ne znam, da nabraješ nekakve molitve, znaš, i to da te ljudi vide i tako dalje, ne. Nego zapravo to je prijateljski odnos, to je nešto duboko, to je znači nekad u toj šutnji, kao kad ljudi sjede, šute, a osjećaš prisutnost, ne. To je ono bez riječi zapravo, ne, iznutra. To je ta, po meni, zapravo prava molitva, kaj to zapravo odnos, ne, a ne da ja nekom tamo Bogu dalekom neke riječi govorim, zapravo, ne. Nego nekom dapače koji je blizak, koji je u meni, ne? Znači, bliži od mene samoga. Ne? Živi u realnosti, ne. Jer niko ne želi živjeti u zabludi, bilo kako je, ne. Zato i mi stalno stremimo da li ima Boga, nema Boga, koji je smisao života, osobno povijesti, prolaznosti, bolesti. Na medijima čitaš jedno, slušaš drugo, vidiš treće. Svi ti govore o istinama svojim ovakvim, nakvima, da li lažnim ili kakvima, nije bitno, ne. Na čovjek zapravo nastoji razmišljati svojom glavom. Ne? I niko znači nema onu ekskluzivno pravo na istinu. Nego zapravo svi uvijek smo zapravo putujemo kroz toj prolaznosti i tragamo i nastavno spoznati zapravo bit života. Zašto ja sada u ovo vrijeme među ovim ljudima, u ovoj obitelji, koji je to smisao, ne? I da li, znači, toj prolaznosti ima nešto što je neprolazno, znači, da li ta priroda, taj Big Bang, svemir, da li to Bog nešto, znači, to je, uvijek će čovjek mora preispitivati i biti otvoren, a ne da ti neko servira neku istinu, da li kroz neku ideologiju, da li kroz vjeru, znači, da ti samo to, Bog postoji, prihvatiš i ne razmišljaš, ne. To je strašna stvar, da li Bog postoji, ne postoji. Da li će vjerati ili neće vjerati, znači, gledam generalno svoj smisao, ne, da to treba svakome poštovanjem pristupiti, ne.
Jer najbitnije je život, nije on šta taj čovjek vjeruje, nego da li on ispunio život. Kao što vidimo puno tih nekakvih vjernika koji dolaze u crkvu, ali ne odišu nekom ljudskošću i ispunjenošću zapravo, ne. Nego kao da su zapravo nekako samo ideološki, ono, izvanjsko, ne. A nije ih to prožilo iznutra. I zato je ono, zapravo bitno. Zato je zapravo čovjek je vrijednost cijelog svijeta. Mi smo ti. Primarni cilj je prvo da nađem sebe. Ne? U nečemu biću biti sretan. Znači da na neki način ostvarim, osmislim svoj život, da na kraju života, kad čovjek pogleda iza sebe, da može reći, dobro je bilo, ne. Kad si s vukovima moraš zavijati kovu, kad si s čukovima moraš čukati koću. Ne miješaj se s mekinjama da te krmad ne poždere, ne budi med da te svijet ne poliže. Budi svoj kad jesi, gdje jesi, a kad nisi i nemoj. Budi svoj kad jesi, gdje jesi, a kad nisi i nemoj. Mokri u mokrom, na suhom suh, u pameti bistaru, mutnom glup. Budi dobar u dobru, za uzlu, javi na javi, sanjaj u snu. Mokri u mokrom, na suhom suh, u pameti bistaru, mutnom glup. Budi svoj kad jesi, gdje jesi, a kad nisi i nemoj.